Dvojicu uhićenih sumnjiči se da su 20. studenog 1991. nakon pada Vukovara sudjelovali u formiranju takozvanog špalira na Ovčari. Postoji osnovana sumnja da su tada jedan kao 43-godišnjak, a drugi kao 28-godišnjak, zajedno s više osoba grubo fizički zlostavljali zarobljenike dovezene iz vukovarske bolnice. Pozdravljam uhićenje osoba koje se sumnjiče za najteži oblik ratnog zločina. Nemojmo nikad zaboraviti kakve torture i mučenja su proživjeli ljudi u Ovčari i zadnje trenutke njihovog života kad su prolazili kroz te špalire. I stoga očekujem da će nakon uhićenja pravosuđe odraditi svoj dio posla. Policija navodi da je prolazak kroz špalir značilo udaranje dijelovima automatskog oružja, drvenim i metalnim palicama i raznim drugim tu potvrdim predmetima, rukama, nogama i dijelovima vojničke opreme. Na uhićenje je reagirao i Bojan Glavašević, saborski zastupnik, inače sin Siniše Glavaševića, radijskoga novinara koji je također pogubljen na Ovčari. Bojan Glavašević na Twitteru je napisao kako je pravda spora ali dostižna, te da bi zlotvorima rado pogledao u oči prije no što odu na robiju. Potpredsjednik hrvatske vlade iz reda srpske nacionalne manjine očekuje da se istraže i svi ratni zločini protiv Srba. Ja očekujem da pravosuđe i policija istražuju ratne zločine, dakle sve ratne zločine na području cijele Republike Hrvatske dakle na području istočne Slavonije, a isto tako kao što smo bili nedavno na komemoraciji u Varivodama i gdje također počinitelji nisu pronađeni. Očekujem da se isto vodi istraga, da se pokuša pronaći počinitelj. Za gradonačelnika Vukovara, koji je organizirao prosvjed nezadovoljan radom hrvatskih tijela progona, ovo je tek početak. Ukazuje i na doba godine kada se događaju uhićenje. Ko je lud više vjerovati sustavu ove države i ovim tajminzima uhićenja? Gle čuda, danas je 8.13. imamo obljetnicu prosvjeda u Vukovaru, 18. imamo pad Vukovara, a gospodo, ono zrno poštenja, nemate dostojanstva, niste u stanju isporučiti. Mještani Negoslavaca o uhićenjima svojih susjeda nerado govore. Cijelo selo protrešeno zbog toga. Nije baš lijepo se desilo, ali što da se radi? Puno godina prošlo. Želila bi, moje deca nisu tu, ali ja bi želila da mi živimo kao neka što smo živjeli. Načelnik Negoslavaca kaže da je 9 osoba bilo uhićeno, 7 pušteno. Kaže da su se neke od njih odazivale na obavijesne razgovore kroz dugi niz godina. Ne vjeruje da bi netko tko je počinio ratni zločin ostao živjeti na istom području. Nakon ovakvih akcija, znate, nekih postupaka, naravno da su zabrinuti i onda idu u neke druge krajnosti i misle da možda nije najsrećnije rješenje za njih i njihove porodice da ostanu da žive na ovom području. To naravno mene kao načelnika jedne općine zabrinjava. Na Ovčari je pogubljeno 200 civila i ranjenika iz vukovarske bolnice, još 60 ih se vodi nestalima. Najmlađa žrtva imala je 16 godina. Marin Veršić, Al Jazeera, Vukovar.